Zeko i Miško u potrazi za vodom. Jednog dana Zeko se vraćao kući iz grada. Zeki je glasno krulio trbuh dok je skakutao šumskom stazom. Joj, jedva čekam doći doma i nešto pojesti, pomislio je. Kada je napokon stigao do svoje male kućice, odmah je potrčao u kuhinju. Otvorio je hladnjak, ali bio je potpuno prazan. Požurio je do ostave, ali tamo nije bilo ni mrvice. Zekove uši tužno su klonule. Možda imam nešto u vrtu, sjetio se Zeko. Iskakutao je van i ugledao svoj vrt prepun mrkvica. Pa ja sam skroz zaboravio da sam posadio sve te mrkve, uskliknuo je sretno. Brzo je povukao nekoliko svjetlo narančastih slasnih mrkvica i grickao ih dok mu trbuh nije bio pun. Osjećajući se zadovoljno, ali pomalo pospano, Zeko se sklupčao pod velikim drvetom i ubrzo zaspao. Kad se Zeko probudio, sunce sjalo visoko na nebo. Usta su mu bila suha i shvatio je da je jako žedan. Otišao je do svog bunara i zavirio unutra, ali na svoje iznenađenje tamo nije bilo vode. Umjesto toga na dnu je sjedio mali miš i gledao gore prema njemu. Bog Zeko, pisnuo je Miško, nema ti vode ovdje u bunaru, ali znam jedno mjesto na kraju šume gdje je prekrasno jezero, reče Miško. Stvarno? Zekove su se oči zasvijetlile. Možeš li mi pokazati put, Miško? Naravno, odgovorio je Miško. Slijedi me. Zeko i Miško krenuli su kroz šumu pričajući i smijući se dok su išli. Konačno su stigli do svjetlucavog jezera okruženog visokim drvećem. Zeko i Miško prvo su se napili hladne i svježe vode sve dok više nisu bili žedni. A onda su se odlučili okupati. Skakali su s malog molića, plivali, ronili, prskali se, zabavljajući se kao nikad prije. Sunce je već počelo zalaziti, a Zeko je shvatio koliko je kasno. Prekasno je da se vratimo kući sada, rekao je. Ajmo ostati ovdje preko noći. Miško se složio i zajedno su skupili nekoliko grančica i napravili ugodnu vatru. Našli su i malo bobica i orašastih plodova za jelo i dok su sjedili kraj vatre, pjevali su pjesme i igrali igre. Pod zvijezdanim nebom Zeko i Miško osjećali su se vrlo sretno i sigurno. I sve do trenutka kada su žeravice nježno svjetlile, Zeko i Miško znali su da su postali najbolji prijatelji. Sklupčali su se zajedno i uz zvukove šume koji su ih uspavljivali, sanjali o novim avanturama koje tek dolaze. A sada, draga djeco, brzo na spavanac. Laku noć!